Neke životinje su brze, a neke najbrže. Što vi mislite prije nego što pogledate ovaj video, koja je najbrža životinja na svijetu? Tabi TV vam predstavlja 10 nevjerovatno brzih životinja, možda čak i najbržih. Lav. Mnogima najdraža životinja. Kao što znamo, lav se smatra kraljem životinja, što objašnjava njihovo, recimo, lijeno ponašanje tokom dana. Mnogi ne znaju da lavovi odmaraju do 20 sati dnevno. Sve to kako bi se što bolje pripremili za lov. U lovu mogu doseći brzinu od 80 km/h. Iako tu brzinu ne mogu održati jako dugo, jer njihovo tijelo nije građeno za izdržljivost, već za eksplozivnu snagu. Bilo kako bilo, 80 km/h nije zanemariva brzina. Pogotovo ako ste baš vi na meniju jednog gladnog lava. Gnu. Stručnjaci tvrde da ova životinja može trčati 80 km/h, što je baš slučajno ista brzina kao i lav. I baš slučajno ove dvije životinje žive na istom području i prirodni su neprijatelji. Zanimljivo je gledati ove dvije životinje u punom trku. Ne možemo predvidjeti hoće li lav uloviti gnua ili će ovaj uspjeti pobjeći. U svakom slučaju jako brza životinja. Sokol lastavičar. Ova dosta mala životinja jedan je od najbržih sokola svijeta. U letu može doseći brzinu od 160 km/h. Dobro ste čuli, 160, što možemo usporediti sa jurećim automobilom. Nevjerovatno za tako malu pticu. Sitna, ali dinamitna. Crni marlin. Jedna od najbržih riba svijeta. Maksimalna izmjerena brzina ove ribe je 128 km/h. Možda nije strašan kao morski pas ili kit ubojica, no svejedno ga smatraju morskim predatorom. Inače, ženke ove ribe su veće od mužjaka. Mogu težiti do 450 kg i biti dugački do 4,5 metra, što bi moglo biti vrlo opasno u kombinaciji s njihovom brzinom. Istioforus. Ovo je jedna vrsta ribe sabljanke, slična kao i crni marlin, otprilike je jednako brza. Mnogi smatraju da je ova riba čak i brža od marlina. Ne zna se točno koliko je brza, no najbrža izmjerena brzina ove ribe je 109 km/h, što je brže od prosječne brzine, ali sporije od najveće brzine crnog marlina. Prije nego što nastavite gledati, dajte ovom videu jedan like i pokažite nam koliko vam se sviđa. Noj. Iako ova ptica ne može letjeti, može nadoknaditi to svojom veličinom i brzinom. Nojevi trče prosječno 69, a neki i do 95 km/h. Koriste svoja krila za stabilnost kako bi održali veliku brzinu, slično kao avion, što im omogućuje skretanje s izvanrednom preciznošću. Noj je inače najveća živuća ptica na svijetu i također nese najveća jaja na svijetu. Jedno jaje noja odgovara 20 do 24 kokošjih jaja. Europski zec. Isto kao i nojevi, ovi zečevi mogu trčati 69 km/h, što je nevjerovatno kad uzmemo u obzir njihovu veličinu u usporedbi s veličinom noja. Ovaj zec je biljojed, a svoju brzinu je razvio kako bi mogao pobjeći od svojih prirodnih neprijatelja, a to su ptice, divlji psi i divlje mačke. Njihove velike nosnice, pomoću kojih udišu velike količine kisika, također pridonose njihovoj izvanrednoj izdržljivosti. Vitoroga antilopa. Smatra se drugom najbržom kopnenom životinjom na zemlji. Ova antilopa trči znatno brže od svih živućih sjevernoameričkih predatora. Stručnjaci smatraju da je ova životinja evoluirala da trči tako brzo kako bi pobjegla od životinja koje su danas izumrle, kao na primjer američki gepard. Sa 88 km/h ovo je najbrža životinja na sjevernoj polutki, te je druga najbrža kopnena životinja na svijetu. Jedina brža kopnena životinja je gepard, iako ova antilopa može održati svoju maksimalnu brzinu duže nego što može gepard. Kad smo kod geparda, kralj brzine, već 10 miliona uzastopnih godina drži rekord najbrže kopnene životinje. Može trčati do 120 km/h. U 3 sekunde može doseći ubrzanje od 0 do 100 km/h. Ova životinja je kroz svoju evoluciju razvijala svoju izdržljivost i tako postala sve bolji i bolji lovac,
i usput osvojila svjetski rekord. Gepard je mršaviji, fleksibilniji i brži od svih drugih divljih mačaka. Sivi sokol. Top 1 najbrža životinja svijeta. Ovaj sokol je veličinom malo veći od vrane. U životinjskom carstvu smatra se opasnim lovcem. Kako bi lovio svoj plijen, što su najčešće manje ptice, ova životinja odleti jako visoko u zrak kako bi se spustila nazad i dostigla svoju maksimalnu brzinu. Jedan takav spust prosječno doseže 320 km/h. Ipak, najveća zabilježena brzina ove ptice je nevjerovatnih 389 km/h, što je brže od svjetskog rekorda Formule 1, 370. Definitivno najbrža leteća životinja i najbrža životinja na cijelom svijetu. Ako vam se sviđa ovaj video, dajte nam jedan like, ostavite koji komentar i pretplatite se na naš kanal za još ovakvih videa.